Čuo sam da su djeca u Zecima jako dobra i da imaju mnogo želja, a sad ću s vama podijeliti sve želje koje sam od stranaca zaprimio u svom sandučiću na Sjevernom polu. Moja novogodišnja želja je gledati doček nove godine u Londonu. Moja božićna želja je da dobijem šminku. Ja bih volio upoznati Luku Modrića i volio bi autogrami sliku na svom Luka Modrić dresu. Moja božićna želja je otići na skijanje. Moja božićna želja je imati motor. Moja božićna želja je otići na more. Moja božićna želja je da prođem razred. Moja božićna želja je da budem dobar u školi i da budem sve bolji i bolji. Moja božićna želja je dobiti bolje ocjene. Moja božićna želja je postati novi svjetski prvak u samom tenisu. Moja božićna želja je da imam bolji pribor za djeca. Kao što vidite, želja je bilo puno, ali me je posebno dirnula jedna želja. Odlučio sam je ispuniti pa ću u božićnoj noći nas djece posebno običajali dom prah kako bi svaka obitelj božićno jutro dočekala u okviru svoje obitelji. Mama i tata, ponekad to ne znam reći, pa očekujem velike poklone u vreći. Ali najviše od svega ljubav trebamo, poljubce i zagrljaje od obitelji koje dobivamo. Mame i tate, djedovi i bake, želimo da znate da vas jako volim i da je najljepši Božić onda kada smo zajedno.